Drago mi je što ste došli na ovo moje današnje predavanje. Predavanje će trajati vjerojatno oko puni 30 minuta. Predavanje je napravljeno većinom na temelju mojih iskustava iz Zapadne Afrike, uz iskustva mojih kolega koje su bila, njihove priče iz njihovih prijašnjih boravaka u Zapadnoj Africi, nekih komunikacija sa članom doktora bez granica, Andy Dennis. On je medicinski tehničar koji je radio prije mene i nadopunjeno je još sa nekim člancima iz National Geographica. Zato što smo mi većinom tračali, više smo tračali nego što smo zapravo pričali o kulturi i utjecaju kulture na cijelu situaciju. Ovo predavanje bih još komotno mogla nazvati koje smo sve gluposti napravili prije nego što smo počeli uzimati u obzir kulturu i ono što nam govore antropolozi. Jednu napomenu bih htjela staviti odmah na početku, a to je da ću puno pričati o bolesti, o smrti, o raznim nedaćama i tragedijama koje su pogodile ovaj narod, tako da ako vam se u nekom momentu to bude previše, slobodno se isključite, uzmite pauzu, predavanje će kasnije biti dostupno i na našim stranicama projekta koji ja sad radim, Turtle Biome, vjerujem da će biti dostupno i na stranicama Festivala znanosti. Ovako, krenut ću sa prošlosti Sierra Leone. Prošlost Sierra Leone je važna zato što je bitno je za razumijevanje kako se zapravo epidemija proširila. Nastanjena je zadnjih barem 2500 godina i prvo pleme koje se doselilo je bilo pleme Limba, no utočište ovdje su nalazili i razni drugi Afrikanci koji su bježali od najčešće sukoba iz drugih dijelova Afrike. Portugalci su bili prvi Europljani koji su došli na obale Sierra Leona, ovdje, u ovu prirodnu luku Freetown. Portugalci su i dali ime državi Sierra Leone. To ime može biti da su i dali zbog toga što ove planine koje vidite u pozadini su ih podsjećale na obrise lavova ili zato što se grmljavina koja se orila sa tih planina je zvučala poput rike lavova. Zatim su došli Englezi i oni su modificirali to ime u sadašnje ime Sierra Leone i Sierra Leonci je najčešće zovu Salon ili Mama Salon. Što se tiče ovih lavova koje sam spomenula, njih više nema nikakvih velikih životinja više u Sierra Leoneu, to je sve nestalo za vrijeme građanskog rata. Sierra Leone ima ogromna prirodna bogatstva. To je jedna, mogla bih reći koliko sam vidjela, jedna od najbogatijih država na svijetu. Ona ima zalihe dijamanata, zalihe zlata, aluminija, raznih drugih ruda. Osim toga ima puno vode, ima klimu koja podržava uzgoj brojnih kultura. I ipak, usprkos svemu tome, Sierra Leone spada u jedne od najsiromašnijih zemalja na svijetu. Po svojoj strukturi, ona je dom 16 etničkih skupina. Svaka od tih etničkih skupina ima svoj jezik. Najveće su temne i mende, one svake imaju otprilike 35% populacije i između ta dva plemena se konstantno kroz cijelu povijest Sierra Leone vode borbe za prevlast. Mende su došli iz Liberije. U 18. stoljeću počeli su mirno naseljavati ovo područje, temne su došle iz Gvineje. Druga skupina, starosjedioci su Limba, oni čine oko 8%. Luko i Ševbro su također starosjedioci. Još jedna važna skupina su Krio. Oni su mali brojnošću, čini sve skupa oko 2% možda, no jako su važni zato što su oni potomci robova koji su došli iz drugih dijelova svijeta, iz Amerike i Europe. Oni su obrazovani na jedan zapadnjački način i zbog toga su jako česti zbog njihovog obrazovanja i razumijevanja zapravo većeg nego što imaju ostali narodi u Sierra Leoneu, većeg razumijevanja nekog zapadnjačkog načina života. Oni su često zaposleni u državnim službama. Krio jezik se bazira na engleskom, to je broken English. I jedna od meni najdražih riječi na Krio jeziku je sea chicken, to je zapravo riječ za patku, mogli bi prevesti kao vodeno pile. Na ovoj mapi sam pokazala otprilike što su za mnom vikali, ovisno gdje sam u Sierra Leoneu se tada nalazila. Znači, kroz cijelu državu zvali su me white person. Kad sam bila u Port Locku, vikali su za mnom Aboto. Kad sam bila u Bow i Kenemi, za mnom su vikali Pumoji.
Zatim, što se tiče samog Sierra Leone, Europljani ga posjećuju od 15. stoljeća, znači to je bila prirodna luka. U 16. stoljeću Portugalci i ostali Europljani su ovdje dolazili pokupiti robove. Ovdje situacija nije crno-bijela, znači nisu samo bijelci dolazili pokoriti robove, nek su i crni ljudi, domaće stanovništvo, znali prodavati u ovim sukobima svoje zapravo sunarodnjake, odnosno porobljene članove iz drugih plemena. Zatim je tada počeo period borbe za oslobađanje robova i krajem 18. stoljeća u Londonu se nalazilo puno bivših robova koji su slobodu stekli time što su sudjelovali u američkom ratu. Ti oslobođeni robovi su bili siromašni ljudi koji su većini ljudi u Londonu smetali. I krenule su ideje njihovog resettlementa znači njihovog premještanja iz Velike Britanije, kako bi njima bilo super da ih se vrati negdje natrag u Afriku, tamo bi im bilo puno bolje, a ujedno bi se riješio i problem tih siromašnih stanovnika i dobila bi se radna snaga koja bi mogla upravljati novom britanskom kolonijom Sierra Leone. Ta početna inicijalno doseljavanje stranih ljudi u Sierra Leone nije baš proteklo previše uspješno. Za njima su došli oslobođeni robovi iz Velike Britanije, odnosno Kanade. I oni su naselili ovo područje Freetowna i osnovali su jedno naselje u stilu gradova američkog juga. Nastavili su također svoju američku tradiciju i uspostavili su svoj jezik. Zatim, kada je britanska mornarica na ovim prostorima imala i svoje brodove koji su na tom vodenom području, morskom području u okolini presretala brodove koji su vozili, ilegalne brodove koji su prevozili roblje prema Americi i oslobađala je ljude sa tih ilegalnih brodova. Znači, tu je nastala u tim Freetownu je iskrcana jedna mješavina ljudi koji su dolazili koji su većinom bili afričkog podrijetla, ali su dugo vremena živjeli ili u Americi ili u Europi i ta mješavina je stvorila etničku skupinu Krio sa istoimenim jezikom. Sierra Leone je stekla neovisnost od Britanije, znači bila je kolonija britanska cijelu 19. i prvu polovicu 20. stoljeća. I od stjecanja nezavisnosti cijelo vrijeme je pratite borbe između plemena Mende i Temne. Prvo su izabrali jednog premijera koji je bio ok čovjek, ali već 6 godina nakon toga su izabrali čovjeka za premijera koji se pretvorio s vremenom i postao pravi diktator. On je, kad se umirovio, ostavio vlast korumpiranom predsjedniku, kojeg je zatim sa vlasti su pokušali svrgnuti i nekoliko vojnih grupa. Znači, jedna paramilitarna organizacija je pokrenula građanski rat 1991. godine i taj rat je trajao sljedećih 11 godina. Oni nisu nikad uspjeli svrgnuti tog korumpiranog predsjednika sa vlasti, no to je pošlo za rukom jednom i drugoj skupini koja ga je svrgnula 1992. I oni su isto tako startali kao ok ljudi, kao ok vlast, no u međuvremenu su se pretvorili u totalno autoritarnu vlast i također su postavili svoju diktaturu. Ta vlast je svrgnuta isto jednim vojnim pučem i idući predsjednik je bio opet jedan relativno normalan predsjednik koji je tada mirnim putem 2002. i završio građanski rat. Znači, politički je ovdje bilo puno korupcije i sukoba, odnosno borbe za eliminaciju korupcija i puno atentata u ime borbe protiv korupcije. I pola vremena u svojoj neovisnosti su proveli u ratu i diktaturi. Onda možete zamisliti u ovim okolnostima koliko povjerenje u vlast su imali ovi ljudi. Ovaj povijesni aspekt je važan radi toga što nam govori o velikoj razjedinjenosti. Znači, imamo nekoliko plemena koji svako imaju svoj interes i svako od njih želi vlast. I sad ih treba dobiti za suradnju za isti cilj. Školsko zdravstvo u ovakvim okolnostima saznaćemo na idućim slajdovima u kakvom su stanju bili, no moram spomenuti da je uz to što je bio rat, ova država bi se mogla nazvati porezna oaza jer nikakvih poreza zapravo nema, što je značilo da nije bilo ni nikakvog novca za školsko zdravstvo. Ovdje možemo vidjeti, ovdje sam stavila jedan poster, htjela bih samo da uočite da piše Stop Corruption Now. Jedina stvar oko koje su se slagala ova plemena je bilo vjera i poštovanje tuđe vjere.
Što bi se karikirano moglo reći, ako je u državi katolički praznik, onda ne radiš zato što ga slaviš. Ako je muslimanski praznik, opet ne radiš zato što slaviš. Zapravo su i jedni i drugi religijski blagdani bili državni praznici. I stoga bi možda neki mogli zaključiti da oni imaju jako puno slobodnih dana, no to nije istina. Razgovarala sam sa našim kuharom u hotelu gdje sam živjela u Kenemi, što je dosta daleko od glavnog grada, i on je rekao da ima samo jedan slobodan dan mjesečno i taj dan koristi da bi putovao do glavnog grada da vidi svoju ženu. Što se tiče školstva, situacija u teoriji je školstvo besplatno u državnim školama, ali djeca moraju imati sa sobom crne cipele, ne znam iz kojeg razloga, zatim uniforme i knjige moraju financirati sami. Istovremeno nedostaje i škola i nedostaje učitelja. Tako da, iako je školovanje obvezno u osnovnoj školi i jednom dijelu srednje škole, to je samo mrtvo slovo na papiru. 1/3 odraslih je nepismena, a veliki broj djece, nažalost, uopće ne može prisustvovati školi zato što moraju raditi ili su prisiljeni child marriage, prisiljeni su stupiti u brak vrlo rano, ili je to povezano sa nekakvim nasiljem u obitelji. Ja sam sudjelovala na nekoliko ceremonija prvih razreda, kada bi jedna skupina ovako ulickanih prvašića, često i sa perikama na glavi, stajala nestrpljivo čekajući polazak. Istovremeno se na drugoj strani skupila skupina djece koje su bila malo starija s ovim košarama na glavama, koji su to sve sa znatiželjom promatrali. To su, nažalost, djeca koja nisu mogla ići u školu. Također, trudnice ne mogu ići u školu, tako da se djevojčice tamo jako boje trudnoće. Što je bila alternativa za tu djecu? I kao sam što zašto to spominjem, je jedna ova organizacija Educate, ako među vama ima filantropa koji bi željeli donirati, ovo je prava adresa. Školski program se nije smio mijenjati, ova školu, odnosno sirotište i jedino utočište za djecu u čijoj obitelji koja nemaju obitelji ili u čijoj obitelji vlada nasilje, vodi jedna Britanka i iako ne može mijenjati školski program, to je najbolje što ta djeca, najbolji start koji ta djeca mogu imati. Mi smo prekinuli nastavu u višim razredima, u jednom višem razredu, gdje su naravno znatiželjna djeca htjela znati kakav je to virus koji njih napada. I sad sam htjela krenuti kroz neku priču od početaka, od toga pitala sam ih kako je građeno ljudsko tijelo. Na što sam dobila odgovor, we're made of dirt. Koliko ste vi godina imali kad ste naučili od čega je građeno ljudsko tijelo? Ja ispočetka sam bila malo šokirana i pitala sam curicu da mi ponovi što je to rekla. Dirt. I čak me još pitala želim li da izađe vani i donese mi uzorak toga, tako da je nesumnjivo bilo na što misli. Što se tiče situacije u zdravstvu, koma ide na bolje. Zdravstvo je znači narušeno u tom 10-godišnjem ratu i 11-godišnjem i imaju 2 medicinske sestre na 10.000 stanovnika, što ih stavlja na dno, samo dno svjetsko po zdravstvenoj zaštiti. Najviše trudnica umire u Sierra Leone pred porodu i 1 od 5 djece neće živjeti duže od 5 godina starosti. U jednom periodu odgovora na ebolu mi smo testirali sve smrti i uzorci koji su nama dolazili su preko 50% pripadali djeci koja su bila mlađa, koja su umrla mlađa od 2 godine. To nije bila ebola, to su bili proljevi, to je bila malarija i HIV. Osim toga, zapadnjačka medicina nije nešto što si jedan Sierra Leonac može priuštiti uopće. Ona je skupa i daleko je od, bolnice su daleko od ruralnih područja, te se smatra da ne djeluje, uz to izgleda zastrašujuće i možda čak i izvor virusa. Ono što Sierra Leonci preferiraju je tradicionalna medicina, znači cijelitelji i vračevi. Oni su puno cijenjeniji i oni koriste neke biljne pripravke, molitve i vraćanja kako bi izliječili bilo koju bolest. To je jedna stoljetna tradicija koja se smatra jeftinijom i efikasnijom. Druga zanimljiva stvar u Sierra Leoneu je, sa naše laboratorijske strane, je da smo dobili hrpu uzoraka koji su svi imali isto ime i prezime. Znači, kroz državu se ponavlja ovaj set imena i prezimena. Druga stvar je da oni rođendane uopće ne pamte. Otprilike se zna koliko je netko star, ali ne i kada je rođen. I onda kada imaš puno uzoraka sa istim imenom i prezimenom, bez ikakve druge oznake, teško je povezati kome šta pripada. Druga stvar je da smo imali puno ljudi koji su bili stariji 120 i više godina.
To naravno nije baš tako, nego sa starošću raste poštovanje sugrađana prema tim ljudima i zato su ljudi znali muljati i govoriti da su stariji nego što jesu. Jedna druga tradicija koja je također bila povezana sa ebolom i koju smo mi nastojali spriječiti je tradicija pozdravljanja. Pozdravi su iznimno važni u Sierra Leone i njihova važnost se ne smije zapostaviti. Znači svaki put kad bi sreo neku osobu, pružio ruku i kroz to produženo rukovanje bi prošao kroz cijeli ovaj set pozdrava i pitanja. Svaki put čak i ako bi tu osobu sreo u istom danu. Ovdje još imamo i držanje za ruke, znači ljudi se često drže za ruke i čak i dva muškarca, bez obzira što homoseksualnost nije dozvoljena. I sad zamislite da dođe hrpa bijelaca i kaže im odjednom da prestanu se pozdravljati kako su se prije pozdravljali. Naravno da će ljudi to dočekati sa revoltom jer ne mogu uopće ni povezati kako su pozdravljanje i epidemija, tamo neke bolesti povezani. Ali kao alternativa ovom pozdravljanju rukovanjem, tu sam prvi puta naletila na pozdravljanje laktom. I sada u cijeli ovaj kaotični kompleksni život u Sierra Leoneu uvodimo ebolu. Ova je slika iz National Geographica. Znači, od kuda je krenula ebola, ko je bio onaj slavni pacijent Zero? Pacijent Zero je bio dječak Emil Omono koji je živio u selu Miliandone, ako sam dobro izgovorila, u Gvineji. Taj dječak je bio star 2 godine i on se u prosincu 2013. igrao u ovom drvetu u kojem su krošnji zapravo živjeli šišmiši. Njegovi simptomi su bili grozni, znači to je bila vrućica, crni proljev, povraćanje. No, to su mogli biti simptomi malarije. Djeca, nažalost, i prečesto tamo umiru od raznih probavnih smetnji i poteškoća te malarije. Nije nitko mogao očekivati da će smrt tog dječaka zapaliti epidemiju koja će 3 države baciti na noge. Na koljena, sorry. I znači uskoro nakon smrti dječaka umrle su i njegova sestra, njegova majka, baka, te primalja u tom selu i medicinska sestra. Bolest se od tuda proširila i na ostale 2 države. Na iduća 3 mjeseca nije nitko još povezao ovu bolest sa ebolom. Što se tiče same ebole, ona postaje opasna tek kada osoba razvije simptome, znači kad krenu povraćanje, eventualno krvarenje. Do tada se ne može širiti, ali što se čovjek približava više smrti, to je količina virusa u njemu sve veća. To ne bi bio problem za ostale jer se ne širi zrakom, ali je problem za one ljude koji su u bliskom kontaktu sa osobom. Znači prva stvar kada je ebola počela i kako se proširila u najveću epidemiju u povijesti je da se pojavila u gusto naseljenom području. Tada zamislite si idući scenarij da u ovom na jednom zidu piše ebola no touch me, ne diraj. To se pravila nemoguće pridržavati kada u jednoj ovakvoj prostoriji živi 6-člana obitelj ili kada ljudi na istom mjestu kuhaju, peru, vrše nuždu, obavljaju svoje obrte, popravljaju krovove i slično. Znači, kao i ostali gradovi u razvoju, Freetown jednostavno nema infrastrukturu koja prati porast stanovništva, no brojnost i dalje raste jer ljudi dolaze zbog posla, struje, školovanja. Druga stvar koju imamo je nedostatno zdravstvo, odnosno loše opremljene zdravstvene ustanove. Spomenuli smo u kakvom je kaosu bila već situacija, pa dodajte na to ebolu. Zdravstvene djelatnike su njihove vlastite obitelji izbacile, one nisu dobivale plaću, znale su biti gladne, 2 tjedna nisu dobivale plaću, sve su živjele u bolnici i bavile su se jako teškim emotivno i fizički iscrpljujućim poslom jer je u tom odjelu bilo užasno vruće. Plus emotivno je iscrpljujuće to kad gledaš kako ti pacijenti umiru, a ne možeš ništa napraviti za njih. Bolnice su bile tek napušteni šatori i ne želiš tamo završiti nikad si zdrav. Čak im je ponestajalo klorina za dezinfekciju. Znači, bolnice su odbijale pacijente, nije bilo kreveta ni osoblja, hitna pomoć je često toliko kasnila da bi pacijenti umrli dok bi je čekali. S vremenom ovo se popravilo uz pomoć nekih stranih donacija, povećao se broj bolnica, broj kreveta i sada kada bi ljudi nazvali 117, kola hitne pomoći su se pojavila. Nažalost, do tada su ljudi već izgubili povjerenje u cijeli sustav, a to su u prvom redu bili oni ljudi koji su imali povjerenje, što nije baš bila većina. I tada bi se epidemija mogla zaustaviti jer bi bolesnici bili stavljeni u izolaciju,
prije nego što bi krenuli širiti virus. No, ako si jednom nazvao 117 i promatrao svojeg voljenog kako umire 3 dana bez da si što mogao napraviti, hoćeš li nazvati opet? Druge važne stvari, ovo je univerzalno pravilo. Znači, ako čovjek ne razumije kako su dvije stvari povezane i zašto se treba pridržavati nečeg, neće se toga ni pridržavati. Moraju razumjeti kako su bolest i mjera povezane. To može biti dosta izazovno u zapadnoafričkom kontekstu, makar isti problem viđamo i mi ovdje bez obzira na svo obrazovanje koje imamo. Znači, manjak znanja o bolesti je bilo da se u zapadnoj Africi bolesti i smrt smatraju rezultatom prirodnih i nadnaravnih pojava. Znači nekog vraćanja ili kažnjavanja od strane Boga ili duhovnih predaka zbog nekih prijestupa. Također vjera je jako korijenjena u društvu i prijetnje bolešću zbog nekih grijeha se smatraju vrlo ozbiljno. Tako da u ovom kontekstu je bilo užasno teško povezati virus ebole sa onim što se događa u bolesnom čovjeku i sa svim tim mjerama kojima se trebaju pridržavati. Siromaštvo i gustoća naseljenosti jesu doveli do toga da ebola bukne, no također treba uzeti u obzir i kulturne i socijalne razlike između ljudi. Tradicionalni i religijski običaji, posebno oni vezani za pogreb, bili su užasno važan faktor i doveli su do čak toga da se 60% ljudi, smatra se da se 60% ljudi zapravo zarazilo na sprovodima i običajima vezanim uz pogreb. Već smo rekli da se zapadnjačka medicina smatra neefikasnom, da može biti čak i izvor bolesti, da je kaos u zdravstvu i da oni preferiraju tradicionalne iscijelitelje. Uz to ima još nešto. To je tradicija njegovanja bolesnika koja se naziva standing by the ill i izraz je poštovanja prema bolesniku i zapravo je jedna od dužnosti koju obitelj ima prema oboljelom članu obitelji. I tu se ebola prenosila. Znači, ebola je znala odnijeti kompletne familije, ostavljajući samo možda jednog člana obitelji da prepričava priču kako jednostavno nisu mogli stajati podalje dok bi njihov član obitelji, njihov najmiliji, prolazio kroz agoniju te bolesti. Gdje smo pogriješili? Pogriješili smo u tome što ako ne dozvoliš obitelji da se brine o svojem članu, što je njihova dužnost, onda će se to smatrati uvredom za bolesnika i ometanjem zapravo obiteljske dužnosti. Zato bi se seljani često povlačili u šume sa svojim bolesnikom gdje bi ga njegovali do smrti i gdje bi se sami zarazili. Druga stvar, ljudi su odvodili bolesnike, bijelci i medicinsko osoblje su odvodili bolesnike u Ebola treatment centre. A ljudi nisu znali što se događa u tom Ebola treatment centru. Oni koji su živi izašli iz njega je bilo vrlo malo, posebno na početku. Zato su počele kružiti priče da se tamo na ljudima rade različiti testovi, da doktori njih namjerno truju, da im kradu organe, da se kradu trupla. Još jedna stvar je da tradicija i što se tiče iscijelitelja i religijskih vođa, da su oni tvrdili u početku da mogu izliječiti ebolu. Uloga tradicionalne medicine je velika i pozitivna, no ne u ebola kontekstu. Znači, tradicionalna medicina, neki iscijelitelji su tvrdili kako oni mogu spriječiti da se ljudi zaraze ebolom tako što će primijeniti neke svoje slane kupke i slane napitke. Zatim su u bolesnike znali utrljavati različite biljne meleme i raditi usijeke na njihovoj koži. Tako su se naravno i sami zarazili te prenesli bolest i drugim svojim korisnicima. Religijski vođe su u molitvama za iscijeljenje polagali ruke na oboljelog, tako su se i sami zarazili i proširili bolest. Spomenula sam Ebola treatment center, ljudi nisu znali što se tamo događa, još možda ne znate ni vi. Znači, kada bi zdravstveni djelatnici nastojali odvojiti bolesne i umiruće umrle od njihovih zajednica, to je dolazilo do konflikta. Hitne pomoći i timovi medicinskog osoblja su često kamenovani, a seljani bi se povlačili u šume sa svojim oboljelima. I zdravstveni djelatnici kamo su oni odvodili bolesnike? Odvodili su ih u ovakve Ebola treatment centre. Ti ljudi koji su dolazili po oboljele su bili najčešće bijeli i uz to ne samo da su bili bijeli, nego su bili obučeni i u svemirska odjela. Znači, zamislite kada čovjek koji nikad nije vidio liječnika se odjednom susretne u lice sa hrpom bijelih ljudi u svemirskim odjelima gdje oni uzmu njihove najmilije, potrpaju ih u kola hitne pomoći i odvezu u nepoznatom smjeru. Neki ne bi nikad saznali što se sa njihovim članovima obitelji dogodilo jer je preživjelih po prirodi takve bolesti bilo malo.
Znači, zapanjačka medicina se smatra neefikasnom, možda čak i izvorom virusa. Onda se još smatra da su liječnici radili neke maliciozne tretmane i da su vadili organe oboljelima, plus imamo još taj zastrašujući izgled zaštitnog odijela. Rješenje toga je bio novi dizajn Ebola Treatment Centra. Znači, to su bile mreže ovakve gdje su drugi građani mogli doći i imati 2 metra razlika od oboljelog i saznati što se događa, zapravo vidjeti da je Ebola Treatment Center i vidjeti ljude koji su se oporavljali, izlazili van, eventualno ovdje hodali, koji bi im onda pričali da su im zapravo zapadnjaci i ljudi u Ebola Treatment Centru pomogli. Provest ću vas malo kroz Ebola Treatment Center, znači ovdje možete vidjeti kako je to izgledalo i ove ljude u minjen odjelima. Ovdje se vidi jedna situacija kad smo imali poplavu pa su tu izbacili hrpu klora da dezinficiraju i ubiju ebolu ako je bilo. Ovo je naš laboratorij, tu vidite jedan test za malariju, ovdje su dolazila kola koja su nam donosila uzorke i ovo je prijem uzoraka koji je zapravo i najriskantniji jer se tu oslobađa najviše kloridnih para, odnosno puno se dezinficira. Ovdje prolazimo kroz stavljanje i skidanje zaštitne opreme, znači zaštitnu opremu na tebe stavlja neko drugi, izrazito kompleksan proces, a kad se skida zaštitna oprema, svaki sloj se posebno pere sa klorinom. Znači sad smo rekli što je bilo vezano za žive. Za mrtve većina zajednica vjeruje u život nakon smrti. Zato su pokop i obredi vezani uz njega vrlo važni za prelazak u svijet duhova. Taj prijelaz trebaju olakšati članovi obitelji i vjeruje se da ako su obredi narušeni, da će se duh pokojnika Tibo vratiti da kazni živuću rodbinu. Pripreme za pokop su kompleksne i uključuju najčešće cijele zajednice, uključuju prvo pranje tijela, znači to je jedan od najčešćih običaja gdje teta ili starija žena u selu pere i čisti tijelo i zatim ga oblači u pokojnikovu najdražu odjeću. Zatim svi ljudi zajedno peru ruke u zajedničkoj zdjeli i posljednji puta dodiraju po licu ili ljube pokojnika, što se naziva dodir ljubavi. Zatim imamo nekoliko linija običaja. Jedni su religijski, muslimani će prati mrtvog omatati u bijelu tkaninu, a kršćani zaklapati oči, prati i oblačiti u najdražu odjeću. Onda druga linija je plemenski, na primjer pleme Kisi će žrtvovati životinju iznad kamena na grobu i onda će taj kamen staviti na oltar predaka, dok će šćerbro ići provjeriti tijelo mrtvog i vidjeti je li to tijelo pripadalo osobi koja je možda bila vještica, tada moraju neutralizirati duh da on ne bi izazvao propast usjeva. Treća linija su tajna društva. Tajna društva prožimaju kompletan život Sierra Leone. Postoje 2 tipa tajnih društava, tajno društvo žena i tajno društvo muškaraca. Oni zapravo služe kako bi tim mladim ljudima omogućili prijelaz i objasnili im uloge tradicionalne koje će oni imati u životu. No, imaju neke maliciozne uloge, kao na primjer female genital mutilation, odnosno obrezivanje kod djevojaka radi tajno društvo žena. Oni također imaju još posebne ukope kojima se omogućava da se moći njihovih vođa prenesu na nasljednike. I ako se ti rituali ne poštuju, bit će posljedica. O tajnim društvima se ne priča, ali ih se uzima za ozbiljno. Znači, ovi rituali su značajni u tkivu Sierra Leone i bez obzira što bi zapadnjaci mogli reći dajte se odrecite svojih običaja, ebola je previše opasna, moramo shvatiti da su temelji ovih običaja stoljetna tradicija koja se provlači kroz njihovu povijest. Jedan od primjera, velika svađa je uslijedila nakon smrti trudnice u Gvineji. Kada je došao tim koji je htio pokopati, oni su htjeli to napraviti zajedno sa fetusom. Na što su seljani rekli da to nema šanse da se dogodi, jer žena koja je pokopana sa fetusom remeti prirodne cikluse početaka i završetaka, te da bez obzira kolika operacija odstranjivanja fetusa iz žene koja je umrla od ebole i koliki rizik od zaraze virusom bio, ono što će se dogoditi kao posljedica gnjeva duhova je još puno gore. Zato su članovi Svjetske zdravstvene organizacije našli antropologinju koja je znala da mora postojati rješenje. Ona je pronašla starog čovjeka čiji je djed bio jedan od sudionika procesa za repatriaciju duhovima i taj se proces prenosio s koljena na koljeno, znači određenim osobama, i on je rekao da će seljanima trebati jedna koza, 12 metara bijelog platna, ulje, sol i riža.
Stanovnici su dobili sve što su tražili, sve što je bilo propisano tim ritualom i kada je u Suton započeo taj ritual, istovremeno su jedan cijeli svijet daleko, radnici u specijalnim zaštitnim odjelima stavili ženu na posljednji počinak. Gdje smo mi ovdje pogriješili? Iako epidemije nije bilo dovoljno kreveta, pa su se bolesnici seljakali sa jednog mjesta na mjesto, pogrebni timovi su samo htjeli što prije riješiti zaraznog tijela i često nisu javili obiteljima gdje su njihovi najmiliji pokopani. Zato ljudi nisu znali gdje su njihovi najmiliji završili, jesu li živi i mrtvi, ako su mrtvi gdje su. Također ljudima je zabranjeno da uopće vide tijelo i da prisustvuju pokopu, što je kao rezultat imalo da ljudi neće prijavljivati smrt i odrađivati će svoje rituale u tajnosti. To znam po tome što kad je čovjek umro u Sierra Leoneu, njemu su morali uzeti bris iz usta koji onda dolazi u naš lab kako bi ga testirali je li umro od ebole. Nekad se znalo dogoditi da sam bila sigurna da taj bris nije bio ni u čijim ustima, a jednom sam čak dobila zatvoreni bris. Druga je stvar bila da su krenule razne teorije zavjere, kako se maliciozne stvari događaju temu bola treatment centrima, da se tijela kradu, da se bolesnici truju i ono što sam već navela. Znači, ako ljudi nisu vjerovali da je ebola stvarna, nego da je sve jedna zavjera, onda su je bilo manje vjerojatno da će uopće prijavljivati da je netko njihov umro. Znači, dok su vlasti i međunarodne humanitarne organizacije tvrdile kako su seljani tvrdoglavi i da bi trebali s mjesta dovesti bolesnike u bolnicu i prestati sa svojim običajima, antropolozi su im govorili da neće ništa postići dok ne počnu uvažavati uvjerenja o obvezama koji živi imaju prema umirućima i mrtvima, te dok ne uključe tradicionalne vjerske i plemenske vođe, jer moraju uzeti u obzir da ljudi jednostavno su naučili kroz vrijeme da ne mogu vjerovati vlasti. Također, antropolozi su rekli da bi bilo dobro oživjeti tradicionalne ceremonije koje su se koristile tijekom rata. Znači, kada su ljudi bježali iz ratom pogođenih područja, onda su morali svoje najmilije mrtve ostaviti za sobom. Neki od tih rituala su bili kod plemena Kisi, na primjer. Oni bi pretpostavili na kojem mjestu je njihov najmiliji umro, donijeli tamo komad metala, ostavili ga 4 dana za muškarca ili 3 dana za ženu. Zatim bi se vratili po taj komad metala, stavili ga na glavu, donijeli kući, prekrili bi ga tkaninom, tada su se mogli moliti za pokojnika i oplakivati te pokopati metala. Kono su imali sličan običaj, samo što su radili to sa kamenom. Prvo, zato što je većina ebola slučajeva nastala tako da su se prenosili na ritualima koji su vezani za sprovode. Vlasti su tražili da se započne sa pokapanjem svih pokojnika u vrećama za tijela. Nakon toga su humanitarne organizacije i vlada počeli sa sigurnim i dostojanstvenim pokopima gdje se nastojalo uvažiti dio te tradicije, pa je ljudima dozvoljeno da budu otprilike 2 metra od vreće za tijelo kako bi se kratko pomolili za svog pokojnika i udovoljavali su nekim zahtjevima kao izbor odjeće za pokojnika ili stavljanja komada zlata ili novca u vreću sa tijelom kako bi pokojnik mogao platiti prelazak cestarinu za selo mrtvih. Drugo, tražili su pomoć čifova, imama i pastora i tradicionalnih istjelitelja kako bi im pomogli promijeniti stavove ljudi prema pokopima. Ovim vođama je trebalo malo uvjeravanja da uopće povjeruju da je bolest stvarna. Vođa jedne islamske sekte Ahmadžija opisuje kako je on povjerovao. Prvo je mislio da se radi o nekakvoj vraćbini. Onda je vidio da je ova bolest počela uzimati i njihovo medicinsko osoblje, između ostalog i jednog cijeljenog virologa. Tada je shvatio da se radi o nečem jako ozbiljnom. Prošao je kroz svoje svete knjige kako bi našao način kako da se ponaša za vrijeme i što da poruči svojoj kongregaciji za vrijeme ove epidemije. On je saznao da to nije prva epidemija koja je pogodila ljude i da je u ovoj knjizi zapravo opisano da je sam sveti prorok Islama rekao da se ljudi u takvim situacijama trebaju moliti u odsustvu i da ne trebaju pratiti tijela. Znači, ta pravila nisu bila apsolutna za pokope. Vođa sekte je zatim odmah otišao svojoj kongregaciji, rekao što je naučio, što je saznao i rekao da odmah prestanu sa svim tim ritualnim obredima, da ovo nije prva pošast, da ne moraju pratiti tijelo i da se mogu moliti u odsustvu. Pastori su svojim kongregacijama isto obećali oprost. Što se tiče čifova, čifovi su zapravo poglavari i čifdomi su poglavarstva.
Čífovi i čifdomi su upleteni u samo tkivo Sierra Leone također i čífovi uživaju posebno poštovanje i imaju velik utjecaj. Svi će raditi ono što čífovi kažu. Riječi jednog čífa koje će reflektirati njegov utjecaj su bile sljedeće. Kada je on saznao da su se prve misteriozne smrti dogodile, otišao je na razgovor sa jednim medicinarom i tamo je saznao koliko je ebola opasna. Otišao je na radio i rekao da se odmah prestane sa svim pranjima mrtvaca, da se bolesne ljude izolira i pošalje u Ebola Treatment Center i da se zaustavi rad tajnih društava. Číf je jedina osoba koja može reći koja može tražiti da se tajna društva prestanu sa svojim radom. Što se onda dogodilo? 5 žena se oglušilo na njegove zahtjeve. One su prale tijelo svoje mrtve vođe, svoj bondo ženskog tajnog društva. Netko ih je cinkao i osuđene su na 8 dana zatvora i svako je uzeto $120 američkih, što je iznimno velika suma novca. To samo pokazuje koliki je autoritet i koliko ozbiljan je bio Číf u ovoj situaciji. Što se tiče tradicionalnih iscijelitelja, njima smo jednostavno ponudili duplo više novaca nego što bi mogli dobiti od bolesnika za svakog bolesnika koji bi poslali u Ebola Treatment Center. Ovdje su još neke od teorija zavjere. Na primjer, neki ljudi su čuli da se ebola dobije samo kada jedeš meso majmuna, pa su jednostavno zaključili da nema dovoljno majmuna za njih da jedu, tako da neće dobiti ebolu. Liberian Observer, najveći medij u Liberiji, je objavio nekoliko članaka da su ebola i HIV zapravo GMO biološko oružje za kontrolu populacije Afrikanaca. Zatim su razni ukopni timovi dobivali mito kako bi izdali certifikat da osoba nije umrla od ebole. To je služilo za 2 stvari. Jedna je da nastave sa tradicionalnim ukopima, a druga da se zapravo izbjegnu stigmu koja je u selu nosila smrt od ebole. Još vjerski vođe su znali govoriti da je Bog ljut na korupciju i na homoseksualce, nakon čega su naravno uslijedili napadi na homoseksualce, izbacivanje iz stanova, razbijanje njihovih auta i sl. No na političare nitko nije krenuo. Drugi su smatrali da je ebola zao duh, vrag ili neki otrov, zatim je krenula priča da je za rezultat ebole, za ebolu kriv pad ukletog aviona i širenje magije na susjedna sela. Taj avion je navodno pao negdje u šumama Sierra Leona, ali da ebolu može izliječiti pijenje visokoalkoholnog pića bitter cola. Zatim da je ebola izmišljena za pobiranje novca ili da došljaci namjerno šire zarazu, što je se provuklo kroz pjesmu White Ebola, i da ta bolest uopće nije postojala dok nisu došli bijelci. Dok je jedan tim za dezinfekciju došao dezinficirati tržnicu na kojoj je bila ebola, njih su kamenovali jer su smatrali da zapravo je taj tim došao raširiti bolest na to mjesto. Situaciju sa tim da bijelci nose bolesti sam imala i sama, jer kada smo se preselili iz Keneme u grad Bo, Kenema je jedan grad koji je nedavno dobio bolnicu, ona je svjetski centar LASA, svjetski glavni grad LASA bolesti. LASA je također hemoragijska bolest, slična je eboli, nešto je lakša, veća stopa preživljavanja i ima lijeka. No, tim iz New Orleansa je ovdje osnovao jednu bolnicu i laboratorij za proučavanje LASE. Mi smo radili paralelno sa njima, no kasnije smo se preselili i napravili smo jedan laboratorij u gradu Bo. To je sve prolazilo ok, no jednog dana smo primijetili da nas mrko gledaju. Nakon toga su već počele i prijetnje prema nama, iako sam se do tada osjećala vrlo sigurno i nisam imala nikakvih problema u Sierra Leoneu. Tada su krenuli uperivati oružje u naš auto, počeli su prijetnje da nestanemo od tamo, da bi trebali otići i slično. Gdje smo mi pogriješili? Nismo rekli Čífu. I Číf je pokrenuo takve glasine jer se njega uvrijedilo što mu nitko nije rekao da se taj labos otvara, nitko ga nije pozvao da on to pogleda i nitko mu nije odao poštovanje. Tada je su naši šefovi zatvorili u naš hotel i rekli da ne izlazimo nikamo par dana. I oni su pozvali Čífa, sve su mu to pokazali, Číf je dao odobrenje, otišao na radio i nakon toga je sve bilo opet u redu. Zadnja stvar koju bih htjela reći je, ako se pitate je li lockdown postojao u Sierra Leoneu, je postojao. Prvo je krenula zabrana javnih okupljanja, rada tržnica i noćnih klubova. Zatim, kada bi netko bio sumnjiv na ebolu, bio je testiran.
i nakon toga bi se vratio svojoj kući da čeka rezultate testa. Sad, ako je bio negativan, onda se smatralo da se možda u Ebola treatment centru, gdje je bio testiran, zarazio sa ebolom, pa su ga zatvorili njega i njegovu obitelj. Znači, zakovali su doslovno vrata na 21 dan, te bi kroz neke pukotine im dodavali hranu ili rižu ili luk da sami mogu kuhati, davali bi im pokretne WC ili bi im punili mobitele, s obzirom da 9 od 10 kućanstava nema WC-a i da nemaju najčešće struje. Samo da ne izlaze van. Ako je osoba bila pozitivna, nju se odvelo u Ebola treatment center, ali se sa njegovom obitelji postupalo isto. Znači, zakovali bi ih u kuću na 21 dan karantene. To bi bilo sve što se tiče ovog predavanja i htjela bi da još jednom pomislite i na ovu zanimljivu, fascinantnu zemlju koja je puna rezilijentnih ljudi. Ovo je slika koju je napravio moj prijatelj Ed. Slika je jednog od članova jednonogog nogometnog tima. To su ljudi koji su ostali bez jednog od svojih udova, najčešće nogu, tijekom onog brutalnog građanskog rata kojeg sam spomenula. I sad već sam prekoračila za 10 minuta limit, pa oni koji žele ostati, neka ostanu tu. Ja bih još samo htjela pustiti jedan komadić pjesme koju sam snimila u Sierra Leoneu, koja govori o njihovoj zemlji. Nećete razumjeti ništa riječi, ali mi je bila zanimljiva, pa ću sada brzinski pustiti. Stand up, stand up, mama. Stand up, stand up, stand up. I pjesma nastavlja u tom tonu, ali eto, u ovom afričkom tonu bih htjela završiti sa današnjim predavanjem i otvaram floor za pitanja, znači prekidamo snimanje.